Đaci iz Galesije, Živinica, Tuzle i Srebrenika obilazili su sa velikim zanimanjem tenkove i druga oklopna vozila, pažljivo slušajući ono što su im vojnici objašnjavali. Više od 600 učenika je uživalo u izložbi naoružanja. Mnogi su izrazili želju da i sami navuku uniformu u budućnosti. Dženanu su se posebno dopali snajperisti, ali ne zbog puške. Najviše bi volio biti snajperist. Zašto? Zbog toga jer... Što koriste svakakva odjela i to mi baš onako zanimljivo. Dječaci i djevojčice su se pored vozila upoznali sa vojnim naoružanjem i različitim rodovima vojske. Vidjeli su na koji način se vrši dekontaminacija, ali i kako rade jurišna puška i mitraljez. Oduševljenje nisu mogli sakriti. Najviše mi se svidjelo obilazak ove sale i kako su nam vojnici pokazivali to što... Meni ovdje je lijepo i nadam se da ću još nešto novo otkriti, pošto samo sam do sad vidio ovo i vidio sam oružje i ove tenkove. Najviše tenkove. Što ti se tenkovi sviđaju? Pa zbog oklopa, zbog topova, najviše. Dani otvorenih vrata u kasarni Dubrave se obilježavaju u sklopu 12. godišnjice utemeljenja Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, a ciljevi su jasni. Budući da se ova djeca nalaze na prekretnici, odnosno fazi gdje odlučuju budućnost svoju, odnosno svoj poziv, pa neko, ja vjerujem da će neko od njih u budućnosti biti pripadnik Oružanih snaga. Mi smo danas došli ovdje u posjetu tradicionalno, kako bismo se upoznali sa poslovima i zadacima naših vojnika, ujedno upoznali našu djecu sa pozivom vojnika. Učenici su prisustvovali borbama vojnika koji su im prezentovali načine napada i odbrane prsa u prsa. Najhrabriji su pozirali sa puškama i obasipali vojnike sa brojnim pitanjima. U druženju su svi uživali.